Slobodna Dalmacija ni po kojim uvjetima ne može otići iz grada jer je to dio identiteta. Mislite li vi da iza svega toga stoji interes krupnog kapitala, jer i sami ste već u prijašnjim intervjuima davali na znanje da vaš još uvijek šef, kako da to kažem, Ninoslav Pavić prodaje prostor Slobodne Dalmacije Todoriću i da se u principu radi samo o trgovini nekretninama? Ovako, ne mogu reći kome on prodaje, ali znam sigurno da su oni nas na tom sastanku, kad smo bili svi, uvjeravali kako će tu biti novinarska akademija. I nedavno sam vidio Oreškovića vanka, ja mogu držim te za riječ, pa ako ne bude novinarska akademija, budi siguran da ću napisati da ste nam lagali u oči. A on kaže, pa ne, mi smo vlasnici, mi uzimamo sva prava da ovdje prodamo kome želimo. I na tom sastanku su nas uvjeravali kako nigdje u Splitu oni ne mogu naći prostor da bi smjestili redakciju. Da bi prije 10-ak dana doznao da su u ulici Ruđera Boškovića u Splitu prodali 1100 kvadrata Todoriću, od toga 300 u podrumu, znači 800 kvadrata baš lipo za smjestiti redakciju. I mislim da jesam malo i ono veliko dite i divno bi bilo doživjeti bajku. Jer nikad Paviću ne može biti toliko stalo da odvuče Slobodnu iz Splita koliko je nama stalo da ta Slobodna ostane u Splitu. I bila bi divna bajka kad bi on odustao od toga prenošenja redakcije u vanka Splita. Ovdje ste govorili o odnosu desno-lijevo, kako vam je Sanader poručio da ste vi ljevičar, a on desničar. Ma ne, uvjetno, ajde. Dobro, jeste li ljevičar? Da, partizansko dite, otac i mater, odgoj i normalno da pokupiš to o partizanima sve najbolje. I tako ima neki svoj stav, nisam budala da zajogunim ultra ljevicu. Ovo je bila jedna Jugoslavija, zemlja u kojoj meni nije bilo tisno, u kojoj meni bilo dobro. Meni je bratstvo i jedinstvo nešto najljepše. Ako ga neko šporka, a šta ću mu ja? A slažem se da svaki narod ima pravo na svoju državu. Vi još uvijek vjerujete u bratstvo i jedinstvo onako utopijski? Da. Prošle godine slavili ste 40 godina mature. Za vas je to, kako ste napisali? Šok. Da, bio tužan skup. Zašto? Tu u Zagrebu? Da, tu sam. Na Trešnjevačkoj gimnaziji sam završio 67. 40 godina je bilo. 40 godina je bilo lani i eto tako, vidiš, ne vidiš na sebi, sebe gledaš svaki dan u zrcalo, a onda kad vidiš ta lica, to odosmo mi, eto da ne elaboriram dalje. I tako sam vrlo kratko napisao. Jeste, ja ću vas i citirati. Napisali ste ovako, kaže Kaptolska klet, ne sjećam se kada sam onako bio tužan, nedjelja plus tuga, beskrajna tuga i zaključujete sa godine melju sve. Je li baš tako? Je? Je.